rat je samo po sebi veliko zlo. Ali Hrvatima je rat nametnut i oni su taj posao u tom ratu upravili časno. Naravno, stvar da rat nosi nešto što nije časno, to su zločini. U minulom razdoblju Hrvati se nisu pokazali kao da kažem, dobri predstavljači svoje uloge u ratu. Tako da su dozvolili drugima da naše zločine nad drugima uveličavaju višestruku, a njihove daleko višestruko više puta smanjuju. To je poslužilo njima da strukturiraju udruženi zločinački pothvat i da mašu time da bi kolektivnu odgovornost nametnuli hrvatskom narodu. Ja ću na jednom samom primjeru pokazati da je to situacija potpuno obrnuta, to je slučaj Vitez. U Vitezu je selo Ahmići u kojem su hrvatske postrojbe HVO-a načinili zločin. Tu nema spora. Ali u istog dana su postrojbe armije u Trusini načinili zločin o kome niko ne priča. U istom tom Vitezu počinjeni su brojni zločini armije BiH. Samo u selu koje cesta dijeli od Ahmića, u Križančevo selu. Prvi zločin. Drugi je osmero djece na igralištu. Granata armije BiH je pogodila dok su igrali lopte. Niko nije čuo za Serafinu Rauš koje su poginula u Vitezu tri sina i muž. Sličan je slučaj i u Kaknju koji je blizu Viteza gdje je majka Ankica Jurić izgubila na svom rođenom pragu tri sina i muža. Ali sve ćemo to staviti sada iza nas. Ja mislim da dolazi novo vrijeme, baš se nazire novo vrijeme. Mi ćemo doći u situaciju da ono prepustimo povjetničare, a da se bavimo poslovima koji znače budućnost. Primjer tome je posjeta gospodina Milanovića Dodigu nakon što smo u Jajcu proslavili obljetnicu gdje su u oslobođenju Srbi proglašeni naravno stvar osvajačima. Oni tamo nisu razgovarali na Jasenovcu i Oluji, vjerojatno ima tema i ovdje koje možemo ostaviti za neka bolja vremena. Sad ćemo se vratiti na ovaj naš mali prostor. U krugu 50 km desili se mnogi važni događaji. Ja ću vam brojati samo neke. Na granici Širokog Bijega i Mostara zaustavljena je 1991. godine velika kolona tenkova i oklopnih vozila. Nju je zaustavio golovki narod. Nedugo iznad toga, male skupine vojnika samoorganizirane su se suprotstavile u Kruševu naoružanoj vojsci i paravojnim formacijama. Postava grada dva formirana je u takvim okolnostima. Ona je svoje postave zadaće obavljala časno od prvog dana do zadnje operacije Južni potez. Ja ću ovdje spomenuti samo jedan događaj koji je indirektno vezan za mene osobno, kao ministar obrane u to vrijeme. Naime, u Konjicu je bila na početku rata vrlo sposobna, vrlo dobro opremljena i hrabra postrojba HVO-a. Ona je imala bojišnicu dugačku 100 km. Imala je, kroz nju je prošlo preko 2000 vojnika, a isto toliko logoraša i stradalnika. Armija Bosne i Hercegovine je bila nadmoćnija i te postrojbe je porazila i svela na vrlo malu enklavu. Ali ona je sačuvana. Kad je došla najveća kriza, s jedne strane vojska Republike Srpske, s druge strane armija BiH, tražena je pomoć u panici. U vojsci nema puno dogovaranja, ima zapovjed, ima naredba. Odmah je tražena da pošalje postrojbu u Konjic. Ja sam, koristeći svoje osobine, prvo pokušao da tražim da u vojsci. Našao sam postrojbu Gavran 2, nije potrebna zapovjed, oni su otišli tamo davno, dragovoljno i 33 dana pomogli ljudima obraniti tu postrojbu. Neka je čast i slava postrojbi Gavran 2, ali isto tako Konjičanima koji su obranili tako malo područje i koji su se pridružili postrojbama širom Hrvatske Republike Srpske i Bosne. Hvala vam i živjeli. Izuzetna mi je čast da mogu govoriti o učešće jedne postrojbe Gavran 2 u svim operacijama koje izdelala Združene snage Hrvatske vojske i HVO. Ovoj princip prvenstveno ću govoriti samo o postrojbu Gavran 2, pa neki dan ne zameraju mi ako ne spomenu ove druge postrojbe. To ćemo učiniti na njihove proslave. Krenut ću sa jednog događaja. Kraj 7. mjeseca 95. godine general Gotovina me zvao i rekao mi je da predam dužnost u brigadiru Klancu
i da se vratim u zborno područje Split. Ja sam učinio tu obavezu i vratio sam se u Zadar. Posle dva dana prilikom obilaska postrojbe oko Zadra nazvao me general Gotovina i rekao mi, zapovedio mi. Rekao mi, Ademi, kaže, odmah se vrati u operativnu grupu Livno, jer kod Klanca ima puno bolesni i puno prehlađeni. Taj razgovor je bio preko mobitela, znači da imamo u operativnu grupu Livno puno mrtvih, puno ranjeni. Ja sam se odmah vratio taj dan u Livno, preuzeo opet dužnost zapovjednika operativne grupe Livno. E, tada Klanac je bio izgubljen. Bili su izgubljeni položaju na Šator planini i situacija je bio krajno kritični. Ono što sam zapovedio, među ostalima bile su postrojbe Gavran 2, koje su bile pridodata po zapovedu ministra obrane Vojko Šuške drugoj gardijskoj brigadi HVO. Tada je zapovedio u svim tim operacijama istinski domovinski heroj Domovinskog rata Bevanda, jer je zapojnik Baje je bio na školovanje. U tim preuzimima dužno se odmah sam pokrenio pitanje vraćanje položaje i tu izuzetne zadatke pored prve gardijske brigade HV-a s druga i druge gardijske brigade HVO gdje su bili gardani 2, onda smo išli vratni položaje. Evo, pripala mi je čast da vas ovdje mogu u Čitluku pozdraviti u ime Hrvatskog generalskog zbora. Čestitati vam ovu obljetnicu i malo se prisjetiti bar dvije rečenice, jer je ratni zapovjednik sve ispričao, nemamo mi šta više pričati. Ali ću se sjetiti bar dva trenutka. Jedan je što je spomenut Konjić, gdje sam vas susreo osobno, gdje sam na tom ratištu bio, gdje ste taj zadatak izvršili, a mnoge od vas i zapovjednici koji su i prija bili i zapovjednici Branimira, brigade Kralj Branimir koji je bio tu stole, i zapovjednici, ti korijeni na čelu kasnije i sa našim Pepijem, su bili udarna snaga sa svim brigadama zajedno s HV-om. HVO i HV, zajedničke hrvatske snage, dali su temelj za oslobođenje Hrvatske. To trebamo znati. I zato je Hrvatski generalski zbor predložio ovo visoko odlikovanje upravo toj postrobi. Za posebne najavljene Gavran 2. Bilo je teški udara i svega, ali se nismo dali skloniti. Hvala predsjedniku da je to prihvatio i da je došao, stvarno se treba zahvaliti, jer ovaj kraj, sad razgovarajući sa vašim ovdje i našim prijateljima ratnicima, generale, svi su nas napustili. Ovo danas nam znači novo svjetlo i nova snaga i novi vjetar ovog kraja. I na kraju, kad smo jedno jutro došli, kako je spominjao ovdje ratni zapovjednik, došli smo u Glamoč ujutru u 5 sati, i dolazi vaš prijatelj naš, evo zapovjednik Gavranova Pepi, i govori kaj gospodin Kreš, nisam bio general, tad sam bio pukovnik. Gospodine pukovnić, evo vam puška, poneste Vojku Šušku, tu je bio kraj mene i moj zamjenik, general Ljubo Česić, njemu daje dvije puške kaj ponesi tamo, kad su ušli prvi u grad u Glamoč, gdje je bila nekad milicija i pokupljene su prve puške koje su uzete Hrvatima,
a upravo vaš zapovjednik nam je dao, mi smo ga susreli u jutarnjim satima kad se još nije ni ušlo u to mjesto. Hvala vam.